Rukometašice Zameta ponovo su nakon 3 godine osigurale svoje mjesto u prvoj ligi. Iako su to htjeli ostvariti u prošloj sezoni, mukotrpan rad i trud isplatio se ove sezone. Presretni smo zbog toga jer ipak se nagradio taj trud, to veliko zalaganje, odricanje svih igračica i mi kao stožer smo presretni, a to je upravo najveća zasluga njih jer su se one odricale, one su, kaže što se kaže, znojem i krvlju to stvarno ostvarile. Pripreme za ligu krenut će nakon kratke pauze koju će igračice dobiti nakon zadnjeg kola. Naša velika želja da ova struktura igračica, ovaj roster koji su ostvarile ulazak u prvu ligu i da igraju prvu ligu. Jer, kažem, bilo bi ne fair da one koje su 3 godine marljivo radile, da sada na neki način, izvo nekih razloga, odustanu od tog projekta. Jedna od rukometašica koja će sa Zametom zaigrati prvu ligu je i Ema Jukan, koja je ujedno i najbolja igračica u završnici U16 državnog prvenstva za kadetkinje. Na trening putuje iz Pule. Cure i ja smo bili u Poreću 4 dana i bilo je jako naporno. Igrali su se 2 utakmice na dan i svaka cura je dala se od sebe i bile smo i ozlijeđene i sve, tako da to je jako veliki rezultat za sve nas. Ponos i radost igračice za svoj ostvareni uspjeh ne skrivaju. Cure su presretne, sigurna sam da je i zlato bilo tu da bi bile još sretnije, ali smo ponosne na sebe jer inače ne treniramo zajedno. Pola cure je među seniorkama, pola je među mlađima i mislim da smo mi među rijetkim ekipama koja ne trenira zajedno, a donijeli smo srebro. Atmosfera je odlična i na terenu i van terena, stvarno smo svi prijateljice, smo sve. I stvarno je čast biti kapitan ove ekipe. Sretne smo i zadovoljne zato što je to u biti i bio cilj da se nakon 3 godine izbivanja napokon vratimo u tu prvu ligu. Ozljede, korona i brojni problemi pratili su klub tijekom cijele godine, što je onemogućilo neke od igračica da nastupaju. U posljednjoj utakmici rukometašice gostuju kod Lokomotive 2 u Zagrebu 23. travnja.